Mumije. Neki ljudi gledaju mumije i vide trupla. Ja gledam mumije i vidim divna blaga iz prošlosti. Većina nas smatra ih zastrašujućima, ali mumije imaju i snažnu privlačnost. Jedna je stvar prepoznati lubanju, ono nešto sasvim drugo je prepoznati lice. One su poveznica između jučer i sutra, zauvijek očuvane, smrznute u vremenu. Vijekovima su imućni i moćni, poduzimali sve da spriječe da im tijelo strune. Čarobnim formulama, razrađenim pogrebnim obredima i ukrašenim kovčežićima, nadali su se da će zadržati svoje smrtne ostatke. No, znalo se dogoditi da i obični ljudi dosegnu tu vrstu vječnog života. A danas se mumije susreću na mjestima koja su mnogo manja od piramide. U prodavaonici suvenira u Sjetlu, baš iza snijega u staklu i točno iza antiknog glasovira, nalazi se nešto što izgleda kao kip. No, to se doista sastoji od mesa i kostiju. To je mumija, a zove se Sylvester. Čini se da je umro od ozljede trbuha pri pucnju iz pištolja. Po legendi, našla su ga prije jednog stoljeća dva kauboja u arizonskoj pustinji, no ne znamo njegov pravi identitet. Sylvesterova koža malo je žilava, no on je gotovo savršeno netaknut. Nokti na rukama i nogama, kosa, brkovi, trepavice, sve to sačuvano zahvaljujući suhoj vrućini pustinje. Sylvester je prirodno mumificirana osoba. Priča se da je bio ubijen pa je ležao ovdje na pustinsku tlu. U ovom području je veoma vruće, veoma sušno, vlažnost zraka veoma niska. Mogao se mumificirati, a to je prirodan oblik mumifikacije zbog vrućine i dehidracije. Dr. Walter Bergby je forenzični antropolog u Arizoni i poznaje mumije poput Sylvestera. Nalazimo ih više puta na godinu. To je prirodno mumificiranje ljudi koji izađu i umru u pustinji pa se osuše. Sylvester nije jedina mumija u trgovini neobičnih predmeta. Nekoliko metara dalje je Silvija. Kažu da je stigla iz Španjolske početkom 19. stoljeća. Umrla je od tuberkuloze, od koje je oboljela na dugoj plovidbi u Novi svijet. Poput Sylvestera i Silvijino tijelo je bilo dehidrirano. Pustinje to mogu učiniti za nekoliko tjedana. I kako se njezina koža osušila i usukala, usta su se širom otvorila i zaledila se u šutljiv vrisak. Tu je još jedna mumija pohranjena u vitrini. No, ona je smanjena. Izokrenuto tijelo ne govori nam mnogo o njezinoj povijesti. Sadašnji vlasnici trgovine, Tammy i Andy James, dobili su skicu njezine priče, ali sve je to pomalo nejasno. To je naša mumija, mi je zovemo Gloria. Ona je žensko, vjerojatno ima između 25 i 35 godina, barem prema informacijama kojima raspolažemo. Dobili smo je od nekog istraživača koji je istraživao špilje i našao je. Ako Jamesovi žele saznati više o Gloriji, treba im pomoć stručnjaka poput Waltera Bergbya. Poslali su je u laboratorij doktora Bergbya u Tucson. On će obaviti niz testova poput utvrđivanja starosti radioaktivnim ugljenom i rentgenom da bi otkrio istinu o Glorijinoj prošlosti. A
U svijetu ima drugih mumija koje su također očuvane igrom sudbine. Mnoge od njih duguju svoje postojanje ne suhoj vrućini pustinje, već snijegu i ledu. Jednu od najpoznatijih otkrili su planinari 1991. na vrhu glečera koji se topio visoko u talijanskim Alpama. Kad su ga našli, mislili su da je planinar, poput njih, nedavna žrtva hladnoće. Istina je zapanjujuća. Poznajemo ga kao ledenog čovjeka i on je učinio skok iz 3300 godina prije Krista u moderno doba, jednostavno zato što je bio na pravom mjestu u pravo vrijeme. Možda ga je ulovila nagla oluja, tijelo mu je pokrio snijeg i slojevi leda, pa se isušio smrzavajući se. Vjerojatno je ostao tako zakopan 5000 godina. Zatim se ledeni čovjek odjednom opet našao među živima, dajući znanstvenicima jedinstven prozor u njegov svijet. Prema njegovu kosturu možemo procijeniti da je imao između 45 i 50 godina. Njegovi zubi pokazuju znakove teške istrošenosti. Možda je bio zanatlija koji je štavio kožu žvačući je. Koža ledenog čovjeka i unutarnji organi uvelike su netaknuti i mogu nam reći mnogo o njegovu životu. Zrna i biljna vlakna u njegovim crijevima otkrivaju da je jeo većinom vegetarijansku hranu, no ima i tragova kostiju mesa. Rendgenske snimke pokazuju oslabljene zglobove od ozljeda ili artritisa. No liječio se i standardno za ono doba. Njegova plava tetovaža bila je zamišljena kao obrana od boli. Možemo samo špekulirati o tome tko je bio ledeni čovjek. Ali sada, kada je prokujalo više od 5000 godina, znamo malo više o tome kako je živio. Poput visokih Alpa i visoki Arktik je idealan za očuvanje tijela. Mjesta poput zapadne obale Grenlanda, gdje je tlo trajno zamrznuto. Najspektakularniji nalaz ovdje na mjestu je nazvanom Kilakicok, koji je bio eskimski logor prije 500 godina. U dva groba, koja su očuvana kao da su balzamirana, nađena su tijela 6 žena i dvoje male djece. Bili su odjeveni u svoju najbolju odjeću od tuljanove kože, kako bi ih grijala na njihovom krajnjem putovanju u eskimsku zemlju mrtvih. Na licima petero odraslih možemo razabrati njihove tetovaže, znak da su bili vjenčani. No njihova tijela govore priču o teškim životnim uvjetima, obilježenim lošom ishranom, slomljenim kostima, rakom. Iako su šutjele godinama, mumije poput ovih mogu nam govoriti o svojoj skrivenoj prošlosti. Sada će nam Gloria možda odati neke od svojih tajni. Vrijeme je da otvorimo ovu stvar i da vidimo u što smo to virili. U Tucsonu, Gloriini mumificirani ostaci stigli su u laboratoriju Waltera Bergbya. Počet će istraživanje o njezinoj prošlosti. Tako je malena. Zubi su takvi da kad gledam kroz ovu vreću, ne mislim da imamo posla s odraslom osobom. Mislim da je trebamo izvaditi i pogledati. Čak i letimični pogled može vam reći mnogo, ako znamo što trebamo gledati. Što se tiče zuba, imat će najmanje 2 godine. To su dječji zubi. Veoma su istrošeni.
Nisam vidio mnogo tetovaže. Vjerojatno nećemo vidjeti nikakvu tetovažu na nekom tako mladom. Mumija poput ove mogla bi biti iz pustinje jugozapadno, mogla bi biti iz sjevernog Meksika, mogla bi biti iz Čilea, Perua. Sasvim sigurno netko iz veoma suhe klime. Mislim da nećemo moći odrediti spol. Nema načina da samim gledanjem odredimo njezinu dob. Nema ničeg što bi moglo dati taj tip informacija. Sigurno nemamo posla sa ženskom osobom između 25 i 35 godina. Sljedeći radni nalog je pogled unutra. Rentgenske zrake trebaju pomoći odgovoriti na pitanje koliko je godina imala Gloria kad je umrla. Ja ću to učiniti na drugi način. Za stručnjaka forenzičara poput Waltera Bergbija, mumificirano tijelo može pričati romane. Ako su kosti i tkivo dobro očuvani, on zapravo može izvršiti obdukciju na nekome tko je umro prije nekoliko stotina godina. To može dati odgovor na zagonetku Glorina života i smrti. Mumije su pronađene gdje god je klima dovoljno hladna ili dovoljno suha. One nam mogu pomoći riješiti stare i nove tajne. Jedna od najzagonetnijih priča u povijesti polarnih istraživanja odnosi se na sudbinu Franklinove ekspedicije. Sir John Franklin, članovi posade i časnici, isplovili su iz Engleske 1845. da nađu sjeverozapadni prolaz na Tihi ocean. Blokirani ledom, proveli su 3 godine pokušavajući se vratiti natrag u civilizaciju. Nitko nije preživio. Ali zašto je tako dobro opremljena, dobro organizirana ekspedicija završila katastrofalno? Na otoku oko 1600 km južno od pola, istraživači su našli grobove 3 članova ekspedicije. U ljesovima ispunjenim ledom bili su mumificirani ostaci. 150 godina nakon njihove smrti otkriveno je da su izvanredno dobro očuvani. Permafrost djeluje kao ledena kutija. Ova su tijela bila u kutiji koja drži tlo podalje od površine tijela. Bili su u veoma dobroj formi. Autopsije su otkrile da su sva 3 muškarca umrla od tuberkuloze, bolesti koja je bila česta u ono vrijeme. No tijela su također sadržavala visoke razine olova, što su ga upila iz limenki upotrebljenih za čuvanje hrane. Taj olovni otrov oslabio je muškarce, čineći ih osjetljivima na hladnoću i bolest. Mogao je utjecati i na njihovu sposobnost da razmišljaju, uzrokujući da donose loše odluke u kritičnim trenucima. Zahvaljujući tim mumijama, slučajno očuvanim u permafrostu, misterij Franklinove ekspedicije može se napokon smatrati riješenim. Danas se neki ljudi namjerno zamrzavaju. Taj se postupak zove krionička suspenzija. U stvari, to je način na koji se meso smrzava na tijelu uz upotrebu tekućeg dušika. U toj industriji vodeća je Alcorova zaklada za produljenje života u Scottsdale-u u Arizoni. Alcorovi klijenti se mumificiraju po dogovoru, planirajući brzo smrzavanje kad su na rubu smrti. Teoretski, vaše kemijski smrznuto tijelo može se odlediti za 1 stoljeće ili kad se pronađe lijek za vašu bolest. Po cijeni od $120,000, vaše tijelo će se smrznuti i pohraniti u hladnjaču, u spremnik od nehrđajućeg čelika. Ako je cijena malo paprena, postoji plan štednje. Za 60,000 smrznut će vam samo glavu.
No, nisu svi uvjereni kako je to dobra zamisao. Štedite novac. Smrt je smrt, pucali ste na to. Zašto? Kad želite nešto kupiti, mislite da će vas to učiniti boljom osobom ili ćete biti sposobni pridonijeti nečim društvu. Bićete rudiment društva. Mogli biste biti povrće. Dakako, da nitko ne zna hoće li i kada će reanimacija biti moguća. No to nije spriječilo ljude da se predbilježe za veliko smrzavanje. Većina prirodnih mumija nije smrznuta. One su se isušile. Pustinje zapadnog dijela Sjedinjenih Američkih Država su sanduk s blagom za isušena trupla. Suhi vjetrovi i lužnato tlo tvore savršeni ambijent da bi se očuvali ostaci svega što leži ovdje i odmara se. U protekla tri stoljeća istraživači i antropolozi otkrili su stotine indijanskih mumija. Poput ovih, što ih je fotografirala znanstvena ekspedicija 1900. godine. Jedna mumija, nađena u ovim pustinjama, posebno je zanimljiva. Otkrili su je 1940. godine muž i žena arheolozi Sidney i Georgia Wheeler. Planinareći brdima zapadne Nevade, stigli su do starog groblja skrivenog ispod stijena. Zaklonjeno od vjetra i nevremena, na plahti izrađenoj od zečje krzna i konoplje, ležalo je djelomično mumificirano muško truplo s dugom smeđom kosom i sivom kožom, nalik na pergament. Još je nosio kožne mokasinke, a tijelo mu je bilo prekriveno tkanom dekom. Otkriće Wheelerovih ostalo je poznato kao spiljski čovjek s duhom. Budući da je truplo bilo tako dobro očuvano, pretpostavljali su da je bilo polegnuto ovamo prije nekoliko tisuća godina. Bez sofisticirane tehnologije nisu mogli pretpostaviti koliko je doista bilo staro. Proteklo je 50 godina prije nego što je istina bila otkrivena i to nameće pitanje odakle dolaze najstariji stanovnici Sjeverne Amerike. Antropologinja Amy Dancy poznaje vrlo dobro špiljskog čovjeka i ova brda i špilje. To je vrlo slično mjestu gdje je pronađena mumija špiljskoga čovjeka. Bilo je to u kamenom skloništu prema stražnjem zidu i tu je bio maleni kameni prsten koji su možda stavili ljudi koji su mumiju tu zakopali. Bio je zakopan u ovoj mekoj prašini, a ona se filtrirala i štitila, pa je sve bilo savršeno čisto. Nije bilo nikakvog sedimenta. Bilo je potpuno novo, a to je bilo tako dojmljivo. To što se tijelo očuvalo, valjalo je zahvaliti u velikoj mjeri okolišu. Više od 4 desetljeća špiljski čovjek ležao je u kutiji u Državnom muzeju u Nevadi, gdje se nisu baš mnogo obazirali na njega. Na kraju je Amy Dancy poslala mali uzorak njegove kosti i kože za test. I kad smo dobili podatke, laboratorij za radioaktivni ugljen javio je, bit ćete zainteresirani za te rezultate, jer jedna od vaših mumija je doista stara. Ja sam pitala koliko stara. On je rekao veoma stara i zatim su rekli 9400 godina. Prije tog otkrića najstarija mumija pronađena u SAD-u bila je stara točno 3000 godina. Zbog poštovanja prema tom starom Amerikancu, špiljski čovjek ne može se pokazati, ali mogu se pokazati mnogi od njegovih predmeta. To se nalazilo iznad mumije i to se malo pomaknulo. Ovaj kraj ovdje bio je iznad glave, a drugi iznad koljena. Ovo su mokasinke koje su bile na nogama špiljskoga čovjeka. One su još spojene, pokazujući kako su mu noge bile blizu. Bile su krpane nekoliko puta. Ovo je manji pokrivač koji je bio iznad mumijine glave, a ova izgočina pokazuje gdje je bila glava. Ona nije bila spojena s mumijom, pa smo je mogli odvojiti.
Ovo je model lubanje. Koristeći se kompjutorskom tomografijom i mjerenjem lubanje špiljskog čovjeka, ekipa Amy Dancy mogla je rekonstruirati njezino lice. Rezultati su bili zaprepašćujući. Opće značajke koje se najviše ističu kod duha špiljskog čovjeka jesu da ima vrlo malenu šiljatu bradicu. A po nekim forenzičarima antropolozima, taj oblik ispod njegove brade je tipična crta bijelog stanovništva. Oblik njegove lubanje je dakle više kao kod bijelaca nego onaj američkih domorodaca, no oko gornjega dijela lica on izgleda kao američki domorodac. Usporedivši sve njegove dimenzije s onima živih ljudi, antropolozi su došli do zaključka da najviše sliči Ainuima, koji žive u sjevernom Japanu. Ne da su Ainui samo fizički slični špiljskom čovjeku, nego oni još proizvode tkani tekstil, poput pokrivača nađenih u njegovu grobu. Ono što je možda važnije, Ainui se razlikuju od ljudi u istočnoj Aziji i Sibiru, za koje se općenito pretpostavlja da su preci svih američkih domorodaca. Antropolozi su dugo vjerovali kako su se stari Sibirci iselili u novi svijet za vrijeme ledenog doba. To je bilo prije 11.000 godina, kad se kopneni most prostirao preko Beringova mora prema Aljaski. Sada se pojavila nova teorija. Seobe su vjerojatno počele mnogo prije, iz različitih polazišta u istočnoj Aziji. Ljudi špiljskoga čovjeka su vjerojatno plovili brodovima na staru kalifornijsku obalu. Budući da su Ainui ribari i mornari, to ne bi trebalo čuditi. Mumija špiljskoga čovjeka postavlja mnogo više pitanja nego što on ima odgovora. On je bio poput vrata u kulturu za koju čak i ne znamo da je ovdje postojala. On je veoma važan. Možda je čak prije mnogo tisuća godina Sjeverna Amerika bila mješavina mnogo etničkih skupina. I tamo ima drugih mumija u drugim pustinjama koje mogu pomoći riješiti zagonetke staroga svijeta. Blizu granice Čilea i Perua, visoko u Andama, pustinja Atakama dobiva manje od 1 centimetra kiše na godinu, pa je to najsuše područje na zemlji i savršeno mjesto za očuvanje ljudskih ostataka. U nekim dijelovima Atakame kosturi su razbacani po krajoliku. Vidjet ćete bijele kosti kako strše, komade tkanine, dijelove lubanje, zube, komade kose. Mnogi bivši stanovnici ove zemlje još su ovdje. Za znanstvenike poput Bernarda Ariaze, čileanskog arheologa, Atakama je zlatni rudnik. Sijući pustinski pjesak, oni njegovi kolege mogu naći vrijedne dokaze njihova života. Jedna skupina, nazvana Chinchorro, živjela je ovdje od 6000. do 1500. godine prije Krista. Ostavili su za sobom tajanstvene tragove poput onih uzoraka od šljunka na dnu pustinje. No, njihovo najveće bogatstvo leži ispod površine. To su stotine tisuća mumija. Nisu ih stvorili baš suhi uvjeti u pustinji, nego sami ljudi Chinchorra. To su najstarije umjetno očuvane mumije na svijetu. Mnogo stoljeća starije od egipatskih. Kod ove kulturne skupine bilo je zanimljivo da su prakticirali umjetno mumificiranje. To znači da su namjerno pokušavali sačuvati mrtvaca. Zadivljena sam kako su jasno promišljeno obavljeni ovdje mumificiranje i priprema mrtvaca. Tako različito od svega drugoga i tako staro. Oni su za mene kao profesionalnog antropologa pravo iznenađenje. Zato što su tako pomno i promišljeno pripremljene. Chinchorro su bili genijalni u pripremanju mumija. Znali su kako razdvojiti tijelo i zatim ga opet spojiti. U nekim slučajevima ogulili su kožu i meso te učvrstili kostur štapovima.
Zatim se truplo ponovno umotalo u vlastitu kožu i prekrilo slojem boje. Drugim mumijama nisu uopće gulili kožu, nego su im jednostavno izvadili utrobu i osušili ih. Lica su im prekrili blatom, a na glavu stavili vlasulju. Često su oči i usta bili otvoreni da bi mumija izgledala kao da je živa. Očuvanje namjernih mumija pokazuje brigu, ljudsku pažnju. Znate, nešto za što su ljudi zainteresirani. Ako namjerno mumificirate nekoga, to također uključuje mnogo energije u smislu napora zajednice, tko se mumificira, tko su oni koji mumificiraju, koje elemente stavljaju u truplo, koliko vremena je za to potrebno i sve te ceremonije. Nakon što se proces završi, mumije se jednostavno pokapaju i zaboravljaju. Činčoro ih jednostavno iznose pri određenim prigodama i upotrebljavaju u ceremonijama. Ima dokaza da su bile oštećene pri rukovanju. Neke mumije su se popravljale i ponovno oslikavale. Bogati i siromašni, slabi i moćni, gotovo su se svi u društvu činčora mumificirali, pa čak i oni za koje je život tek počeo. Ovo je replika malene mumije činčoro. U ovom slučaju najvjerojatnije je to bio ljudski embrij. Ideja bila da činčoro nisu mumificirali samo odrasle, nego i djecu i fetuse. I kao što možete ovdje vidjeti, u ovom slučaju su čak i oči otvorene. Usta su otvorena, a od ostraga imaju kosu. Tako su pokušavali prikazati fetuse kao još žive. Mumije su možda pružale utjehu i nadahnuće, pomažući živima da prevladaju proces tugovanja. Vrlo često ceremonije nisu za mrtve, već za žive. Sada služe drugoj svrsi, otvarajući znanstvenicima poput Bernarda Ariaza prostor u davno izgubljenu kulturu. Oni doista postižu smisao besmrtnosti, jer oni su tu za nas, neki od njih već 7000 godina. U licima ovih mumija možemo osjetiti duh naroda činčoro, njihovu blisku vezu s njihovim milim i dragima i njihovu vjeru u nastavak života i smrti. Mumije nisu stvarali samo pustinje i led. Možete ih naći i u vlažnim klimama, poput sjeverne Europe. Močvarni treset je zajednička značajka krajolika močvarnih područja, gdje se trulo raslinje polako komprimira u gustu crnu masu, prethodnika ugljena. Od srednjega vijeka seljaci u Danskoj, Njemačkoj, Engleskoj i Irskoj skupljali su treset i upotrebljavali ga kao gorivo. Njime su mogli zagrijavati svoje domove i upotrebljavati ga za kuhanje hrane. No nešto se događa u tresetu. Duboko u mulju vode stajačice bogate su taninskom kiselinom, koja nastaje od truljenja šuma, što je savršena salamura za čuvanje mesa. Ako se truplo zatvori u treset, uspori se prirodni proces truljenja. Koža se uštavi, poput životinske kože, stvarajući najdivnije i najneobičnije mumije na svijetu, od kojih su neke stare tisućama godina. One su i bogat izvor za istraživanja znanstvenika poput Mihaela Gebura. Gledate u lice i nadate se da ćete naći neke posljednje misli koje su ih možda pokretale. Tražite ono što je slično nama i po čemu se razlikuju. Velike mumije su fascinantne kad se gledaju, ali neke od njih mogu ispričati mračnu priču. Mnoge pokazuju znakove opačina, užad omotanu oko vrata, odrezane udove, prerezane grkljane. Neke su čak i bez glave.
Godine 1950. u sjevernoj Njemačkoj zaustavljena je operacija skupljanja treseta kad su radnici otkrili mumiju. Djevojka Vindeby. Nađena je kratko odrezane kose s kožnim ovratnikom i vrpcom od tkanine, čvrsto zavezanom preko očiju. Postala je jedna od najpoznatijih močvarnih mumija, a njezin izgled je pridonio špekulacijama o njezinu podrijetlu. Prije mnogo tisuća godina močvare u sjevernoj Europi bile su zabranjena mjesta koja su izazivala strah i praznovjerje. Priča o djevojci Vindeby ispričana je u knjigama i dokumentarcima poput ovoga na njemačkoj televiziji. Priča je ispričana na temelju dostupnih dokaza i mnogo nagađanja. Razrađene pripreme upućuju na to da to nije bio normalni pokop, pa čak ni tipično ubojstvo. Mnogi vjeruju kako su djevojka Vindeby i slična ostala tijela iz močvare bili žrtve obrednih ubojstava, žrtvovane da umilostive bogove. No, ima jedan problem kod te teorije. Kako možemo objasniti veliko mnoštvo ozljeda koje nalazimo na mumijama iz močvara? Vidimo previše tragova nasilja na tim truplima. Većina tih tijela bila je ubijena na različite načine i to stvara nedoumicu koja je bila svrha svega toga. Dr. Gebur vjeruje da postoji drugčije tumačenje, da su mnogi od ovih ljudi umrli prirodnom smrću i jednostavno bili zakopani u mulj. U starim kulturama gdje su ljudi živjeli u strahu od smrti, možda su odlučili izolirati svoja mjesta ukopa daleko od svojih domova. U drugim područjima zemlje koja su većinom niže, nalaze se upravo močvare. Svatko tko je naišao na tako dobro očuvana trupla, nakon mnogo godina, sigurno se uplašio njihova izgleda. Možda su čak i vjerovali kako su mumije još žive. Možda su sakatili trupla da se uvjere da su doista mrtva. Sada kad su otkrivene močvarne mumije, možda nam mogu ispričati istinu o svom podrijetlu. U svom laboratoriju u Tucsonu, Walter Bergby otkriva nekoliko činjenica o Gloriji na temelju rentgenskih nalaza. Kao što je i sumnjao, ona je bila još dijete kad je umrla. Bile su joj otprilike 2 godine. Lubanja je potpuno nedirnuta, nema naznaka lomova. Nema ni očitih područja ozljeda od udarca, ni na kojoj od ovih kostiju. I rebra su netaknuta i u dobrom stanju. Dakle, ovdje nije bilo lomova. Nema nikakvih znakova zlostavljanja, nezgode ili nečeg sličnog. Ništa što bi upućivalo na neki uzrok smrti, što ne iznenađuje kod djeteta. No, nameće se drugo pitanje o Gloriji. Koliko je mumija stara? Kad je Gloria živjela i kad je umrla? Pokušajte uzeti neke mišiće ispod ruke na desnoj strani na ovom mjestu. To izgleda kao osušeni mišić. Mislim da je to loše. Ako se poslužimo utvrđivanjem starosti putem radioaktivnog ugljena, djelić Glorina trupla mogao bi otkriti koliko je dugo živjela. No, za takva ispitivanja potrebno mnogo vremena. Proći će tjedni prije nego što stignu rezultati i da nam Gloria može reći više o svojoj sudbini. Ona je za sad misterij.
Ako svaka mumija priča drugu priču, ova prostorija u sveučilištu u Koloradu je poput knjižnice. Sadržava jednu od najvećih zbirki mumija na svijetu. Antropolog Dennis van Gerven brine se za njih, a to je posao u kojem ne bi svatko uživao. Pitali su me mnogo o tome, plašili me to, a ja kažem ljudima da bi šetnja Central Parkom noću bila neugodnija. Ovo je mirno, ovi ljudi su otišli. Ne, meni je ovo mjesto veoma smirujuće. Uživam u laboratoriju radeći s tom građom. Van Gerven je pomagao da se ekshumira ova vojska mumija 1971. iz starog koptskog kršćanskog groblja u sjevernom Sudanu. Vratio ih je u Kolorado poslije 8 godina, te od tada radi na toj zbirci. U prostoriji u kojoj su uskladištene, održava se stalna 7%-tna vlaga, što odgovara suhoći zemlje u kojoj su bile zakopane. Ovdje imamo oko 420 trupla u spremnicima. Neka od njih su kosturi, neka su mumije. Sve ove kosti su trupla, a imamo i po dva trupla. I ove mumije mogu pružiti obilje podataka o svijetu u kojem su živjele. Van Gerven polako sastavlja dijelove. Svi ti ljudi su očuvani upravo zbog prirodno suhe klime. Prirodne mumije nisu iste kao što su egipatske mumije. One su sve sačuvane onako kako ih je priroda očuvala. Tako imamo mješavinu kostura. Imamo ruku ovdje koja je dobro očuvana. Tetive, nokti su još nedirnuti. Mišićno tkivo, kožno tkivo. Sve je to tu. To je vrhunski detektivski posao. To znači čitati zagonetke. Ovo truplo je priča i ja je čitam poput teksta. Ova osoba imala slomljenu nogu koja je zacijelila. Patila je od strašne slabokrvnosti za života. Mogu vidjeti ozljede u području oči i upravo sada to gledam. Osoba iznad mene ima slomljenu lubanju. To su događaje iz povijesti života. Ovdje se može naći čitava povijest stresova i opterećenja u životu tog mladog čovjeka koji je umro sa 17 godina. To je beskrajna priča. Van Gerven zasigurno ne čita tu priču sam. Njegova zbirka mumija važan je alat za istraživanje i poučavanje. Mi to zovemo radnom zbirkom. Ja ne ekshumiram te ljude zato da leže po muzeju i da ih ljudi promatraju. Ekshumiram ih da nam pričaju priče, da nam pomognu da naučimo stvari, da poučavamo mlade ljude. 2,38 cm. Gledajte drugu, to je debljina jagodične kosti. Uz takvo obilje materijala, Dennis van Gerven treba svu moguću pomoć. Njegovi studenti uče najsofisticiranije tehnike kako bi otkrili skriveni život mumija. Dobio sam ih 1979. koja je sada godina 99. i ispričano je zasigurno pregršt priča. No sutra će doći k meni studentica držeći lubanju i pitati što je to. Ja nikad prije to nisam vidio, ne znam što je to i tako će krenuti naša druga priča. No nije uvijek zabavno čitati. Za ljude iz tog suhog kraja život je još borba, kao što je bio i za njihove pretke. Mumije pokazuju znakove loše ishranjenosti i bolesti. Kod žena gubitak kostiju znači da su one gotovo stalno bile trudne ili da su dojile u ranoj dobi. Čak i mlade žene, 20. godina, patile su od osteoporoze. Znamo da su imale istrošene zube jer su jele hranu pripremljenu u pjeskovitoj okolini. Prašina u hrani im je oštetila zube, tako da kod starih ljudi nećete naći zube. To nije nevažno. Unatoč praktičnom istraživanju, Van Gerven nikad ne gubi iz vida činjenicu da su te mumije jednom bile žive. Jedna od opasnosti s kojom se suočavamo kod građe jest da postanemo nekako nemarni, zaboravljajući da je to ljudsko biće. To je mrtvo ljudsko biće, ali ono ipak zaslužuje određenu mjeru poštovanja.
To nije više od ljudskoga tijela, ali nije ni manje. U jednoj drevnoj zemlji s mrtvima se uvijek postupalo s poštovanjem. Egipćani su bili majstori mumificiranja. Bili su potaknuti vjerom da će očuvanje smrtnoga tijela jamčiti uspješno putovanje na drugi svijet. Umjesto da jednostavno puste da pustinja osuši njihove mrtvace, oni su razvili precizne metode prepariranja, uklanjajući pažljivo organe i ispunjavajući praznine egzotičnim mirodijama i solima. U egipatskom društvu mumificirali su se svi, od običnih radnika do kućnih ljubimaca. No, najsofisticiranije tehnike čuvale su se za imućnu elitu. Znamo za njihove tehnike jer su njihovi postupci zapisani na svetim svicima i zidovima grobnica. I tako su se njihove tajne čuvale zajedno s njihovim mrtvima za sljedeće naraštaje. Sada, nakon 1000 godina, jedan je njemački znanstvenik nastavio ondje gdje su Egipćani stali. U laboratoriju njegova ekipa obrađuje tijelo služeći se novim mješavinama, kao što su aceton i silikon, umjesto starih mirodija i soli. On svoj postupak naziva plastinacija, a konačni proizvod je visokotehnološka mumija kakvu svijet još nije vidio. Sa svojom ekipom asistenata, anatom Günther von Hagens, razvio je ovu tehniku kao način da očuva ljudsko tijelo pokazujući svoj način rada. Njegov je laboratorij dijelom radionica, dijelom operacijska dvorana, a dijelom galerija. Iako će se nekima to učiniti uznemiravajućim ili čak neukusnim, ova preparirana tijela nisu napravljena da šokiraju, nego da rasvijetle neke stvari. Svatko želi znati kakvo je njegovo tijelo iznutra, ne samo po slikama i modelima. Autentični original je fascinantan. Njegove kreacije podsjećaju na klasične anatomske crteže iz 15. stoljeća, ali razlika je u trodimenzionalnosti. I te mumije su doista autentične. To su prava tijela, dobrovoljno darovana znanosti. Donori tijela dolaze iz svih zanimanja, iz svih dobnih skupina. Njihovi su motivi složeni. Većina njih želi biti sigurna da njihova tijela neće propasti nakon što umru. Drugi razlog jest taj da su htjeli postići određenu vječnost, da imaju određenu trajnost. Von Hagens je navukao kritiku crkvenih vođa i političara, što se usudi raditi s pravim trupljima i što ih izlaže. Oni kažu da ne poštuje mrtve. No, tu nema ničeg nepažljivog. To se obavlja pažljivo i precizno. Svaki mišić i živac mora se posebno obraditi, razdvojiti, kako bi se rekonstruiralo tijelo kako to von Hagens želi. Imaju samo jednu mogućnost da to ispravno naprave. Kad silikonski omotač otvrdne, položaj će biti stalno učvršćen. Plastinacija je više od zanata, to je umijeće. Ova trupla će se izlagati, ne samo očuvati. U muzejima takve izložbe privlače rekordan broj posjetilaca. Gdje god se ljudi suoče licem u lice s mumijama, one uljevaju strahopoštovanje, a možda i nešto više.
Svatko ima tijelo, zato je svatko zainteresiran za plastinate. Ne zato što su lijepi, već zato što nas nadahnjuju na razmišljanje o nama samima. U Meksiku, početkom studenoga, svake godine, ljudi se okupljaju u gradovima i selima da proslave Los Dios de los Muertos, Dan mrtvih. To je blagdan, vrijeme za zabavu i igre. Ali jedno od najsvetijih doba godine kad i mladi i stari iskazuju počast mrtvima. Diljem zemlje groblja su okićena cvijećem i rukom rađenim oltarima, kad se ljudi prisjećaju svojih mrtvih. Molitve i pjevanja nastavljaju se do dugo u noć. Ovdje oni vjeruju kako duše mrtvih zahtijevaju jednako toliko brige kao i one živih. No ima jedno groblje u gradu Guanajuato gdje nisu uvijek s njima postupali tako nježno i s ljubavlju. Jer prostor je ovdje bio tako vrijedan da mrtvace nisu ostavljali na miru. Oni koji nisu imali rođaka ili prijatelja da im plate godišnje pristojbe za održavanje, bili su ekshumirani za nekoliko godina i prebačeni u druga počivališta iznad zemlje. Mnoga su trupla završila ovdje, u Museo de las Momias, muzeju mumija. To je jedno od najpopularnijih turističkih mjesta u Meksiku, posebno u ovo doba godine. Ironija je sudbine da oni koji su bili napušteni na groblju sada imaju svu silu posjetitelja. U brojnim prostorijama muzeja izloženi su deseci mumificiranih tijela. Mogu biti anonimna i suha kao prah, ali ona su našla nov život. Muškarci i žene, djeca i dojenčad. Sve te mumije zrcalo su živih stanovnika. Danas se muzej smatra posvećenim mjestom, prostorom gdje vjernici i znatiželjnici mogu gledati smrti u oči. Za turiste, ove su mumije više od senzacije. One podsjećaju da smo svi smrtni i da je naše vrijeme na zemlji kratko, osim da kako, ako uspijemo postati mumije. U Sijetlu, u trgovini starih kurioziteta, Gloria se vratila na svoju policu. Nalazi Waltera Bergbija su završeni i potvrdili su da ima 600 do 700 godina. Znamo da je bila dijete kad je umrla, a znamo i da nije umrla od posljedica kakve psihičke traume. No osim toga, čini se kako će njezino podrijetlo i njezina obiteljska povijest ostati tajna. Mumije poput Glorije uvijek će nametati pitanja, a katkad će davati i odgovore. Za znanstvenike poput doktora Bergbija bit će sve više mumija i sve više misterija. To će se nastaviti, to nikad neće stati. Mumije će uvijek biti oko nas.
Možda nas zato intrigiraju. Možda je u svaku mumiju zaključena zagonetka koja čeka da bude riješena. Od ledom pokrivenih Alpa do suncem isprženih južnoafričkih pustinja, od kamenih spomenika drevnog Egipta do suvremenih laboratorija od stakla i čelika, nastavit ćemo tragati za svojim zastrašujućim ostacima, unatoč svim strahovima. Svi su ljudi fascinirani mrtvima, a mi volimo biti zaplašeni. Ljudi mogu vidjeti mumiju, boje se mumije, ali mogu je vidjeti. Mumije odražavaju našu vjekovnu želju da živimo vječno i u bliskim vezama s onima koji su prešli na drugi svijet. Ovaj prozor u prošlost jednako je važan kao i sve ostalo. Svaka je mumija posebna priča. Ima ih tako malo i zato su tako nevjerojatno važne. To je strašan kliše i možda ću biti kritiziran kad to kažem, ali mrtvi muškarci pričaju priče jednako kao mrtve žene i mrtva djeca. Svi oni pričaju priče. Bez obzira na to jesu li prirodne ili namjerne, oblikovane ledom, vjetrom ili vodom, mumije doista služe kao most prema prošlosti i budućnosti.